Za financijsku branšu sam se odlučila zapravo slijedom nekakvih spleta okolnosti. Kao jako mlada osoba za vrijeme školovanja više su mi ležale brojke nego teorija. I onda, ne znam, na fakultetu kada smo trebali izabrati smjer, onda je bilo logično da se izaberu financije jer oni imaju najviše veze s brojkama. Ali zapravo prava ljubav se dogodila za ovu industriju u kojoj danas radim. Krajem studiranja, negdje kada sam došla u jednu banku na praksu i došla sam u sektor riznice i kada sam vidjela što se tamo radi, tržište kapitala, ekrani i sve ostalo, tada sam znala da je to mjesto gdje želim raditi i od onda evo do danas stvarno se trudim u toj industriji napredovati i educiram se kontinuirano, tako da evo, danas sam tu. Znači, 8 godina sam u upravi mirovinskog društva, drugog najvećeg mirovinskog društva u Hrvatskoj. I jedina sam ženska članica uprave, uvijek uz 2 muška kolege. Ja sam od uvijek znala da ću studirati ekonomiju jer su mi roditelji ekonomisti i to me zanimalo. Htjela sam se baviti investiranjem i onda sam imala jednog genijalnog profesora na faksu koji mi je rekao ako se time želim baviti da moram pročitati barem 15 knjiga o tome. I ja sam ga pitala da mi kaže koje su to knjige i on mi je stvarno i dao neke od tih knjiga i kad sam to pročitala bila sam sigurna da je to to. To je bilo negdje na 3. godini faksa. Tako da to je bilo game changer. Što se tiče mog izbora za financijsku branšu, ja sam odabrala ekonomski fakultet jer mi se učinilo da ću sa ekonomskim fakultetom najlakše naći posao. Kako sam odrasla u Splitu, čitali smo svi Slobodnu Dalmaciju, pa tako i ja, i primijetila sam da se u najviše oglasa tražio upravo završen ekonomski fakultet. Tako mi se učinilo zgodno, a to je bio i jedan od mojih glavnih izvora informacija kada sam se odlučivala koji smjer odabrati. Pa voljela bi da imam neku bolju priču, ali bila je to čista slučajnost. S obzirom da sam ja uvijek bila dosta ambiciozna, to je bio najteži smjer na ekonomskom fakultetu i onda sam ja odlučila da neću ići na marketing i ove neke stvari, nego evo ravno na financije. I bio je dobar pogodak jer je pokazalo se kao dobar fit i ta generacija, znači ja sam upisala faks 93. danas drži jako puno menadžerskih pozicija u financijskoj industriji. Za mene je stvarno svakodnevnica raditi s muškim kolegama. Ja u jako puno slučajeva, jako često sam jedina žena u muškom okruženju i nikada nisam imala niti nikakvo neugodno iskustvo. Znale su se dogoditi nekad šale na taj račun, ali i muškarici koji su se šalili nikad nisu bili zlonamjerni, niti sam ja tu šalu tako doživjela. Ono što ja mislim da je dobro i za što se ja zalažem i u svom poslu je stvoriti radni kolektiv u kojem postoji zastupljenost oba spola. Mislim da je dobro, ne možda uvijek u omjeru pola-pola, ali imati barem jednu osobu suprotnog spola u isključivo ženskom kolektivu ili muškom kolektivu. Evo, na taj način se stvara balans i ja mislim da je to uvijek neka pozitivna energija koja se daje. Ja nisam imala osobno problema, iako sam uvijek jedina ili rijetka ili jedina žena u timu. Međutim, gdje god da sam došla, ako je bio neki boys club, vrlo dobro sam prihvaćena i uvijek su me uvažili i moji bliski suradnici me nikad nisu diskriminirali na temelju spola. Stvarno ne mogu to reći da se to ikad desilo. Bilo je situacija možda sa nekakvim, to su uglavnom bili stranci, i nekakvi poslovni sastanci van Hrvatske, ali ne, kod nas nije bilo. Barem ja osobno nisam imala takvih situacija. Međutim, statistike nam ne idu u prilog. Znači, žena nema toliko u upravama, nema toliko u nadzornim odborima i evidentno, koliko god da ja osobno nisam osjetila tu diskriminaciju, nekakva neravnopravnost postoji. Sad, uzroke te neravnopravnosti vjerojatno možemo tražiti u nekakvim kulturološkim nasljeđima, u navikama i mislim da idemo u dobrom smjeru da se to mijenja i da tu nekakvu ravnopravnost trebamo tražiti, ne samo da dajemo ženama ono što nam nedostaje, nego da razbiju taj stakleni strop koji evidentno postoji, nego i muškarci zapravo nemaju sve prilike koje žene imaju. Primjerice, kod odgoja djece,
hrvatski poslodavci ne gledaju blagonaklono na ovu mjeru da muškarci mogu ići na roditeljski dopust, iako ih država stimulira. Znači oni imaju i punu plaću svih 8 mjeseci i država želi da očevi više idu na roditeljski dopust, a poslodavci to baš ne gledaju blagonaklono. Znači tu su muškarci isto zakinuti u jednu ruku, nemaju punu ravnopravnost i mislim da ta ravnopravnost za koju se borimo kod žena moramo se boriti kod muškaraca i kod njih će zapravo iz toga proizaći i bolje prilike za nas žene. Prepreka uvijek ima. Vrlo često sam se susretala sa predrasudama, međutim na predrasude obično ne obraćam pažnju, već nastojim sa svojim radom i sa osobnošću, jednom neposrednošću, iskrenošću pokazati da mogu obaviti zadatak koji mi je dan. Tako da sam u svom poslu stvarno usredotočena na prilike, na mogućnosti da stvorimo dodanu vrijednost i da zajedno kroz jedan timski rad postignemo zajedničke rezultate. Pa ono što mene u stvari impresionira je da kad se jave neki nezadovoljni korisnici naših usluga, sigurna sam da svi imamo s vremena na vrijeme takve korisnike, i kritiziraju mene osobno ili firmu da nešto nismo dobro napravili, u 90% slučajeva kao argument povlače to što sam ja žensko i zbog toga je sigurno došlo do tih poslovnih problema. To mi je prvo bilo smiješno, sad s godinama mi više nije toliko smiješno jer je postalo u biti uobičajeno. I samo bi postavila pitanje kako bi se bilo koji muškarac osjećao da je jedini argument za nezadovoljstvo uslugama firme s kojim oni upravljaju upravo činjenica da su oni muškog spola. Pa ja mislim da je ženama mjesto u financijama. Mislim da su one najmanje jednako dobre kao i muškarci u obavljanju tih poslova. Danas i u bankarstvu i u sektoru u kojem ja radim, zaista među zaposlenicima, ja mislim da je gotovo identičan broj i muških i ženskih kolega. Tako da definitivno. A ono što bih poručila mladim osobama, mladim ženama, djevojkama, da svakako nemaju predrasude o tome kako moraju birati između karijere i obitelji kao žene. Jer to nije istina i to je dokazano brojnim primjerima. I mislim da žena ako ima dovoljno ljubavi prema jednom i prema drugom, da stvarno može dobro to uskladiti i imati i karijeru i obitelj. Super je branša, nemaju se što dvoumiti, dapače trebaju, ako ih to zanima, trebaju se uključiti i mislim na kraju krajeva u financijskoj branši imamo 2 krovne institucije koje vode žene, SKDD i Zagrebačku burzu, tako da evidentno nismo branša koja diskriminira i vjerujem da će se kroz vrijeme, kako se radi smjena generacija, to vidjeti u brojkama članica uprava i članica nadzornih odbora. Tako da pozivam sve žene koje žele karijeru u financijama da se priključe i da nam dođu. Mislim da je jako važno da svako izabere ono što ga najviše zanima. Tako da karijera u financijama apsolutno nije obavezna za svih. Međutim, bitno je steći ono osnovno znanje iz financija, posebno iz računovodstva. I to je bitno na 2 nivoa. Jedno je na osobnom nivou, drugo je na poslovnom. A započet ću sa poslovnim razlozima zbog toga što bilo koju odluku kada donosite ili pokrećete bilo koju inicijativu, vi jednostavno morate razumjeti zbog čega i kakav utjecaj to ima na vaše poslovanje. Znači morate znači koji je to utjecaj. Razumijevanje novčanog tijeka je apsolutno, ja bih rekla, najvažnije. To je poput krvotoka u ljudskom organizmu. Što se tiče osobnog nivoa, poznavanje financija izuzetno je bitno. Ne samo da smo ekonomski neovisni, već da možemo upravljati sa svojim dnevnim financijama, a i bolje planirati za budućnost. Tako u svakom slučaju financije, to je dobar smjer. Ne postoji apsolutno nikakva prepreka da bilo koja žena ne izabere bilo koju profesiju. Jednostavno odaberite ono što mislite da je za vas najbolje zanimanje.
Ako je to i nešto potpuno atipično, ako se radi, ne znam, o tome da budete serviser ili vozač Ubera ili da budete liječnik određene specijalizacije ili da budete u financijama, da budete nekakve tehničke struke i tako dalje. Ono što mi stvarno u današnjem svijetu trebamo je što više žena u svim granama i na svim pozicijama. Zašto? Zato što se svijet sastoji od ugrubo 50% muškaraca i žena i naši korisnici, klijenti, ljudi s kojima radimo se sastoje znači u podjednakoj mjeri iz oba dva spola i zato je vrlo bitno da poslovni svijet bude oblikovan na način da bude prilagođen za oba dva ta spola. Mi danas imamo, nažalost, na globalnoj razini, ali isto tako i u Hrvatskoj situaciju da je svega 20% žena na upravljačkim pozicijama tvrtki, a što se tiče CEO pozicije, odnosno predsjednice uprave, imamo svega 5% žena. To nam jako lijepo govori da je svijet u stvari oblikovan kroz nekakav muški pogled na poslovni svijet, a to se sigurno treba promijeniti.